Imamo nekoliko kripto tema, ostanite do kraja. Vi koji pratite ovaj kanal duže, možda ćete se sjetiti prošle godine prije ovog datuma uz more kad sam snimio onaj jedan video kad smo pričali o tome kako nekada taj Coinbase efekt, kad Coinbase najavi na svom blogu da za 2 dana, 3 dana nešto izlazi kod njih, kako mnogi tada zarade lijepe novce, ulože odmah, cijena ode gore, mnogi uzmu novce i onda dolazimo do trenutka kad mnogi ne žele izaći, ta pohlepa u kriptu, kad ljudi nisu zadovoljni sa puta, 2 puta, 5 puta, 10 puta, 30, misle da će ići u nebo. Zato želim na ovom primjeru sada vam pokazati, tako ćemo ući u ovaj video, želim da pogledate stanje internet computer, kako sada stanje izgleda, preko $700 cijena prošle godine. Znači, na današnji dan, u godinu dana, sa $700 cijena je došla na $11. Mnogi su ovdje, znači, po svega par dolara, znači, kad je cijena bila, kad je otišlo gore, nisu htjeli prodati, jednostavno mislili su iće, ko zna koliko će ići, ljudska pohlepa, jednostavno nisu htjeli prodati, nisu htjeli uzeti profit, i evo sada cijena je pala dolje na $11 sa 700. Tako da uvijek treba povući profit, uvijek treba bježati. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, kad kažem uvijek treba, uvijek ovo, uvijek ono, to je moje osobno mišljenje, ali na ovom primjeru možete vidjeti doslovno što se događa. Ićemo sad na Terra Lunu, samo ću vam pokazati, vi svi koji imate Kryptomat mjenjačnicu, možete se instalirati aplikaciju Kryptomat. Ako još niste, skinite si, zato jer za par dana kreće Kryptomat Earn. Brutalna opcija, samo zato jer kriptovalute držite na Kryptomatu. Kryptomat će vas za to plaćati, pasivna zarada, bolje od Celsiusa, velika stvar se sprema na Kryptomatu, tako da ako ste već na Kryptomatu, skinite si aplikaciju obavezno, a ako nemate Kryptomat, u opisu ovog videa imate link, dobit ćete 20 eura bonus kad prvi put kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, odmah 20% gore, 20% bonus, tako da iskoristite to slobodno. I prije nego što odemo na Terra Lunu, samo ću vam reći, ima vas dosta koji ste na Kryptomatu napravili account, a niste završili proces verifikacije, tako da uzmite vašu osobnu iskaznicu, odradite verifikaciju da bi dobili bonus. Što ima kod Terra Lune? Pogledajmo prvo ovaj video koji sam objavio 22. ožujk, prije mjesec i nešto dana, kad su svi krenuli ovdje trpati novac na Terra Lunu, kad je plesala tu negdje na $93, ja sam objavio video u kojem sam ovdje vama objašnjavao, pogotovo ovdje pri kraju videa. Mnogi od vas ne pogledaju moja videa do kraja, pa ovaj dio možda niste ni vidjeli ovdje od pola pa nadalje. Međutim, Terra Luna na prekretnici je bio naslov, ovdje sam pričao o tome da meni osobno nije jasno zašto bi Terra Luna kupovala Bitcoin. Zašto ulagati novce u Bitcoin ako tako šalju poruku ljudima koji imaju Terra Lunu da ni oni sami ne vjeruju u ovu cijenu i da će ići gore, jer zašto kupovati onda Bitcoin ako si ti Terra Luna? Ne treba ti nitko, ti si taj, vjeruješ u svoj projekt. Uglavnom, u ovom videu sam ja to sve objašnjavao, što, kako i zašto, puno toga se izdogađalo na Terra Luni i kao što vidite, cijena je, evo, danas, na današnji dan, u ovom trenutku, $33 sa 90 i nešto. Žao mi je svih ovih gore ljudi koji su stavili velike novce u tom nekom FOMO, fearing of missing out, misleći kad su vidjeli objave u medijima da Terra Luna kupuje 100 miliona dolara, mislim da je bilo preko 100 miliona dolara u Bitcoinu, da je to sad nešto jako važno, jako bitno, pokazatelj neke snage i sad će baš zbog toga ići gore. I naravno, prije nego što se prebacimo na sljedeću temu, a to je Algorand, od srca poziv, jedan jedini like stavite dolje ispod ovog videa, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala i naravno, ako niste među ovih 31.000 subscribera, a zanimaju vas kriptovalute, kripto teme, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, uključite zvonce, kad uključite zvonce ispod, YouTube će vam uvijek poslati obavijest kad izađe novi video, u ovom svijetu imate informaciju odmah, nekad znači zaraditi novac. Što ima novoga za Algorand? Po meni velika vijest ta koja se proširila prije par dana, da je Algorand potpisao ugovor sa FIFA-om vezano za svjetsko prvenstvo i tako dalje. Međutim, ono što mene veseli kod ovog projekta, evo ovo je sad ovih 7 dana, ono što mene veseli kod ovog projekta je da nije doživio toliki kolaps kao mnogi drugi koji su kleknuli
jako, jako, tako da to me veseli i kad pogledamo, na, kad pogledamo ovaj prikaz od cijelo vrijeme, mislim da ovo izgleda jako dobro po meni i mislim da ako će iko tražiti neke projekte na kojima će hvatati u doglednih nekoliko mjeseci, recimo 20%, 30%, mislim da je Algorand jedan od onih na koje bi trebalo obratiti pozornost. Recimo, evo, on je ovdje sad sa 59-60 centi, samo z gore da se pomakne, mogao bi hvatati od 70, 80, 90 centi i svakako je ovo jedan od onih projekata u koje ću ja nešto sitno staviti. Ali znate što je meni najjača stvar? Mnogi su kritizirali, mnogi su govorili od toga nema ništa, mnogi su govorili to je prevara, mnogi su govorili to neće isplaćivati i tako dalje. I sad što se dogodilo sad kad je ovo cijelo tržište, kad gledam kako je otišlo dolje, ja gledam čovječe pa sve je palo. Svi su u minusu, svi kažu da to ne valja. To ne valja, oni su u nekim kriptovalutama, sve su potonule dolje, oni su svi u minusu, a ljudi koji su u Validusu, svi su u plusu i nijedan jedini se još nije dogodilo da nije dobio svoju isplatu u trenucima dok sve pada, ovi prave lovu, u par dana 600.000 dolara su napravili čistoga profita dok tržište pada. Pa sad vi zamislite što će biti kad tržište krene rast. Tako da, od srca, imate Telegram grupu sa puno više informacija, stavit ću vam u opisu ovog videa, uđite u Telegram grupu, pogledajte što je to Validus, zašto dobivamo svaki tjedan rewardce i zašto funkcionira za svih. Vi ćete za sebe donijeti odluku što je najbolje za vas. Do idućeg videa, pozdrav!